rezultat uređenja korita Misoči. Sad ćemo ovdje, ovdje ima ova brana koja zadržava vodu, dole gotovo rijeka presušla, nema šta. Ovdje ima neka brana što djeca napravila da se kupaju, ćemo sad probati ovu razvaliti. Opala, bježi! Aj! Kažem ti da jak pritisak ba ovdje. Mi smo u jedna šta. Makar malo da ublažimo ovo što se dešava ovdje. Daj još na jednom mjestu, ha? Gdje ću sad? Ovdje.